predstavljamo novu ton kartu Home of Colors sa više od 760 pažljivo odabranih nijansi, koja donosi bogatiju paletu neutralnih i umirujućih tonova sa zemljanim podtonovima, koji su pogodni kako za enterijere, tako i za fasadne površine. Proširili smo izbor prirodnih zelenih i plavih nijansi, od maslinastih i šumsko-zelenih do nježnih, akvamarin i umirujućih plavih tonova. Paletu sivih i taupe nijansi dopunili smo različitim podtonovima, od toplih žutih i smeđih do hladnijih plavih i zelenih. Sve nijanse u novoj ton karti pažljivo su usklađene po svjetlini, zasićenosti i hromatičnosti, zbog čega se lijepo kombinuju i stvaraju skladna višebojna rješenja. Ton karta Home of Colors podijeljena je na 5 sadržajnih cjelina. Glavni centralni dio predstavlja mix, gdje su boje osvježene, nezasićene i pažljivo odabrane u skladu s najnovijim trendovima. Sljedeće su gotovo bijele, prljavo bijele nijanse, off-white, koje se savršeno prilagođavaju svakom prostoru i efektivno zamjenjuju čistu, klasičnu bijelu boju. Vivid donosi 48 dubokih i intenzivnih nijansi. Nostalgija kombinuje 18 najpopularnijih nijansi s prve Jub ton karte. Poseban set, nazvan Tradition, također uključuje izbor nijansi odabranih u suradnji sa stručnjacima iz Zavoda za zaštitu kulturne baštine. Radi lakše orijentacije, uz nijanse su dodani simboli koji jasno pokazuju kojim unutrašnjim i fasadnim bojama te dekorativnim alterima je nijansa dostupna. Na poleđini svakog listića nalazi se QR kod, koji vas vodi na Jubovu web stranicu gdje su jasno navedeni naziv i šifra nijanse, vrijednosti boja i upute za upotrebu, uz popis proizvoda u kojima je nijansa dostupna.